Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. Evo, na početku smo nove kalendarske godine. Želimo vam puno zdravlja, sreće, veselja, ljubavi i blagostanja. I naravno, nama kao redakciji želimo dobre teme. Večerašnje teme nadam se da su zanimljive. Prva je novogodišnje odluke. Dakle, znate, jedna od najčešćih stvari koje obično pitaju, jesi li donio kakvu novogodišnju odluku, a onda ljudi donose to vrlo zanimljivo, jer idealno je vrijeme da se treba sastaviti nekakav popis promjena koje ćete sigurno provesti tijekom godine. E sad, donosite li vi odluke na početku godine kao dio nekakve poslovne strategije, svoje privatne strategije ili ne? Planirate li vi svoj život, rad ili živite od dana do dana ili čekate da vam se nešto dogodi pa onda reagirate? Koliko su vam odluke popravile, promijenile život ili to smatrate samo zabavom i cijelim tim novogodišnjim folklorom? Što mislite o donošenju novogodišnjih odluka? 060 500 501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Mi imamo čak tu i napravljenih 17 najčešćih novogodišnjih odluka, pa možda se nađete i u njima. Večerašnja druga tema je zabrane i sakrivanja. Naime, potpuna zabrana pušenja na otvorenom u naseljenim mjestima, zabrana prodaje alkohola na benzinskim stanicama, zabrana prodaje alkohola u trgovinama nakon 22 sata, samo jedan mali dio prijedloga koji je Klub zastupnika Mosta uputio kao prijedlog izmjene zakona koji se nalazi u e-savjetovanju. Vrlo su zanimljivi argumenti. No, pitamo vas, mogu li samo zabrane i sakrivanja spriječiti konzumaciju cigareta, duhana i alkohola? Ima li boljih načina za odvraćanje od tih elemenata narušavanja zdravlja? Što je glavni motiv, okidač, magnet za mlade pri konzumaciji duhana i alkoholnih pića? Hoće li ovakvi prijedlozi biti presudni za da ili ne ili baš obrnuto? 060 500 501. Izrazite svoj stav i na tu temu večeras u našem programu. Da, ovo je Stav Mreže TV. 060 500 501. Idemo na prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No, uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da. Ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. Čuli ste, večerašnja prva tema je novogodišnje odluke. E sad, donosite li vi takve odluke na početku godine, u sredini godine, na kraju godine, kao dio strategije svog života ili baš i ne? Planirate li vi svoj život, rad i živite jednostavno od dana do dana? Pa kako vam bude? Ili čekate što će se dogoditi pa onda reagirate? Jedna od prvih odluka koje mnogi donose je vraćam se u formu. Gubitak težine, jedan od najčešćih odluka, a onda vrlo se često kombinira s odlukom da ćete vježbati više, biti zdraviji, u boljoj formi, više se koristiti svojim dragim prijateljima koji vježbaju, zajedno s njima trčati, možda odlaziti u prirodu na neke izlete. Da, zdrav, učinkovit život se sigurno daje ono rezultate. No, vraćam se u formu, njih trećina kažu da je poslovna odluka, zato jer odmah se i bolje čovjek osjeća i može više raditi. Druga odluka, počinjem jesti manje i zdravije, to je od ove prethodne odluke. Pa neću više odugovlačiti i oklijevati s nekim stvarima. Biću aktivniji, upoznaću nove ljude, pokušat ću zaraditi više novaca.
jedna od novogodišnjih odluka. Koliko su vam te odluke koje ste rekli da su novogodišnje popravile život, promijenile život? Jel imate nekakav primjer koji ste rekli, ono, baš sam ono odlučio i uspio sam? Jedna od, kažu, novogodišnjih odluka je pokušat ću zaraditi više novaca. Drugi kažu, smanjit ću si stres. Jedna poslovna odluka kaže, jednostavno ću biti sretnijim s ono što imam. Više ću spavati. Prestajem pušiti. Manje ću gledati TV. Čitat ću više knjiga. Provodit ću više vremena s onima koji su mi važni. Manje ću piti. Počinjem štedjeti. Volontirat ću i pružati više ljubavi. To je jedna vrlo zanimljiva odluka jer posvetiti malo svog slobodnog vremena i energije pomaganju onima kojima je to potrebno, kažu da je to izuzetno plemenita gesta i nagrada sama po sebi. I jedna od novogodišnjih odluka koja je dosta česta, učit ću strani jezik. Donosite li vi odluke, novogodišnje odluke na početku godine kao nešto što se držite cijele godine ili vam je to više kao folklor? Kao ajde, bude, kad svi pitaju zašto ne, ja ću se izabrati. 060-500-501. Ima li nekih odluka koje ste donijeli na početku neke godine i da vam je promijenila život? Da vam je promijenila uspjeh u poslu, u radu, u ljubavi? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Izvolite da vas čujemo. Je li vam prva bila, kao i kažu trećini ispitanika, vraćam se u formu. Više ću i bolje vježbati, hodat ću više, manje ću se voziti automobilom, više ću se posvetiti svome tijelu, pa onda i duhu. Počinjem jesti manje i zdravije ili neću više odugovlačiti i oklijevati, donosit ću odluke koje itekako mi brane nekako ili mi odvraćaju pažnju od postizanja ciljeva. 060-500-501. Izvolite, izrazite svoj stav. Halo, ima li koga da ga zanima večerašnja tema, i to ona prva, novogodišnje odluke? Donosite li vi takve novogodišnje odluke kao dio strategije svog života ili jednostavno ne? Vi znate dobro što je vama raditi. Planirate li vi svoj život? Analizirate li ga? Pitate se što ste učinili prošle godine, pretprošle godine? Što bi mogli poboljšati u svom životu? Ili živite od dana do dana i čekate što će vam se dogoditi, pa onda reagirate. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ja sam Franjo. Živi li Franjo? Slušamo vas. E, ja sam navijestio rad kilogramima. Znači, više vježbe, vraćate se u formu. Manje papati. I koliko će vas to držati onak realno? Nema, sad je odluka pala. Zato jer je liječnik rekao ili žena? Ja. Vi ste rekli? Ja sam rekao. Kako ćete to raditi? Pa lijepo manje ću jesti, koliko god je moguće i malo manje kalorično, jer dosta mi je ovog moga trbuha. Dobro, odlično Franjo. Hvala vam lijepa za vaš stav i za vašu novogodišnju odluku. Manje kilograma. Piši manje kg, a onda vjerojatno i neke bolesti koje dolaze sa viškom kilograma i dokazano je da čine ono problem s tijelom, će kod Franje biti smanjeni. Koje vi ste donijeli odluke ili odluku vezano za 2019. godinu? Od sutra krećem što? 060-500-501. Nadamo se da će Franji ovakva odluka popraviti, promijeniti život. Njemu je dosta njegovog trbuha. E sad, hoće li uspjeti u tome ili ne? Ne znamo. Ali nadamo se da će Franjo izdržati u svojoj nakani. 060-500-501.
odluku koju donose na početku godine, mnogi ljudi drže se možda mjesec, dva, tri, neke su odluke jako teške. Jako teške. Mnogi kažu upoznaću nove ljude kao odluka je poprilično teška. Kad zaglavimo u rutinu, obično završimo tako da većinu vremena provodimo kod kuće, gubeći pri tome mnogo zanimljivih mogućnosti za društveno umrežavanje, ljudski kontakt, razgovor, zabavu. 060-500-501. Jeste li donijeli kakvu pravu životnu novogodišnju odluku? Da vas čujemo. Halo, dobra večer. Zanima li koga taj vaš mali svijet u kojem ste vi odlučili nešto? Smanjit ću si stres. To bi bilo zanimljivo kada bi moglo tako biti odlučno da nije vanjskih utjecaja. Jednostavno ću biti sretniji s onim što imam. Skromnost je vrlina. Više ću spavati. Neki kažu da pola života provode u krevetu spavajući. Mnogi i hodaju, a spavaju. Prestajem pušiti. To je puno lakše reći nego učiniti, zar ne? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Od nove godine više neću ništa sa strane seksati. Nemojte reći, to je jedna poprilično ono jaka odluka. Jaka, jaka. Što kažu ukućani na to? Pa, ništa ne kažu. Ništa. Dobro. Ništa ne kažu, to se ne smije znati, ali to je definitivno odlučeno. Zašto ste to došli baš ono sad, u 2019. Pa, dosta mi je već skrivat sa svega i lagati, varati i tako dalje. To će utjecati bolje na vaš život? Smanjit ćete stres? Pa, ja se nadam. Ali opet, dobro, odlično. Hvala vam lijepa za vaš stav i za vašu novogodišnju odluku. Manje stresa, manje fizičke aktivnosti. Čitati ću više knjiga, manje ću gledati televizor. Provodit ću više vremena s onima koji su mi važni. Jesu li to slične odluke i vaše? Manje ću piti. Koliko je to moguće ovako donijeti odluku, pa sam sebi reći? Halo, dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas. Najprije vam sretna nova godina. Hvala lijepa također. Ivanka iz Kaštela. Slušamo vas. I ovako, ja sam malo razmišljala o ovome što ste rekli, donesete odluke, šta znam. I ja sam lipo danas rekla sama sebi da sam odlučila da neću donositi nikakve odluke na početku godine. A zašto? Zato je se, što sam god sama sebi nešto odlučila, obećala i nešto, nisam ništa učinila. Ništa. A odluku koju nisam donila, ali me život prisilio, a to je infarkt, prije 13 godina, i onda sam prestala pušiti. Evo vidiš je to. Od tada nisam zapalila cigaretu. Bro. Ali da mi nije to bilo. Svake godine sam rekla neću više zapaliti duvan. I onda sam rekla više ne donosim odluke. Eto, toliko. Hvala vam lijepa, pozdrav svima u Kaštelima. Zanimljivo. Čovjek koji ne donosi novogodišnje odluke može se odlučiti u sred ono jednog dana, jednog mjeseca, na pola godine i reći eto sad je dosta bilo. No, donosite li vi odluke, te novogodišnje odluke, više zbog sebe, da bi promijenili svoj život, da bi popravili svoj život, ili to smatrate samo zabavom i folklorom? Što mislite o donošenju novogodišnjih odluka? 060-500-501. Da vas čujemo. Koja odluka je možda vama promijenila život? Ili nekome drugome? Zato jer ste vi tako odlučili. Jedna od odluka koje su dosta česte na popisima je počinjem štedjeti dok ne dođu prvi računi. No, učiti ću novi strani jezik. Koliko bi takva odluka mogla promijeniti vaš svjetonazor, vaš svijet, vašu svakodnevicu? Možda bi mogli upoznati neke nove zanimljive ljude. Ili dati poslovnu priliku.
060-500-501. Da vas čujemo. Koliko su vam neke odluke popravile, promijenile život? Jesu li bile to božićne, novogodišnje odluke ili je došlo to silom prilike, morali ste odlučiti ili ovdje ili ondje, ili vam je jednostavno došlo? Kao što je rekla naša draga Anka, jednostavno, znate ono, nisam ta koja će odlučivati i protiv sam odluka na početku godine, nego, eto, uhvatila priliku. Ali prestanak pušenja je jedan od popriličnih velikih poteza u životu. Koje su vama novogodišnje odluke onako odmah pale na pamet kada ste čuli večerašnju temu? 060-500-501. Da vas čujemo. Halo, dobra večer. Jedna od odluka nakon bogatih trpeza, nakon pretrpanih stolova i poprilično napornog žvakanja, a kod nas u našim običajima uvijek uz Božić, Novu godinu, pa onda sve do Tri kralja, a i češće, a i bolje, i za rođendane, i za godišnjice braka, i za imendane, i za sve svece, uvijek se, kad dođeš nekoga u goste, počinješ jesti i piti. Pa onda počinjem jesti i manje i zdravije je jedna od odluka koja, kako kod vas to bude se reflektirala. Prelazak na zdraviju prehranu mnogima je jako težak, pogotovo ako su navikli na brzu hranu ili jesti malo slanije, malo s nogu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Juraj Stubički, Toplica. Živili, Jura. Ja sam dobio odluku da više neću donašati nikakve odluke. Jer do sad uvijek, svake godine kad sam donio neku odluku, žena mi je spriječila da tu odluku provedem u djelo. Pa kako je to moguće da vas ona spriječava? Ha, ima jača, gleda jača, ima više moći. Znači ona je odlučila, ona ima odluku. Ja neću donašati odluke nikakve. Pa jel se vi osjećate zbog toga on barem tužan? Pa jesam, ali si ne mem pomoći niš. Ne možete si pomoći? Ne. Jer onda bi zapravo kod sebe izazivali veći stres, pa onda bi da, se moralo... Da, upravo tako. Da. A ovak je mir u kući. Znači, bez odluka? Bez odluka. Ali što ako dođe, stani pane? Kaj onda gospođa odlučuje, jel? Ja, ona odlučuje umjesto mene. Hvala vam lijepa, Jura, za vaš stav i za vaše odluke. Pozdrav svima u Stubičkim Toplicama. Je li dobro ne donositi odluke? Je li dobro prepustiti se da netko drugi rukovodi s vašim odlukama? Pa makar one bile onako svakodnevne, jednostavne, hoću ovo ili ono, hoću li lijevo ili desno, s koje strane ulice ću prolaziti danas, s kim ću se danas naći, hoću li se dogovoriti s nekim. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Sretan Božić i Novu godinu. Hvala lijepa također. Ja samo čekam da mi se vrati moja poslovna prostor, 105 kvadrata, stalno tražim da mi se to vrati od 97. I to nikako, uzal mi zjerce, u apoteci sam, i da mi se to vrati. To je gradio moj otac, moj djed, moj stric. Nikad to nije plaćeno i ne želim da mi se plati. I da, samo da mi se vrati. Samo ono da bude pošteno, sudski, i da mi sudski to riješe i da mi to dodijele. Koliko vam to stresa u životu čini? Molim, nisam vas dobro čuo. Pitam, koliko stresa vam sve ta cijela situacija... Jako puno.
jako puno, jer nepoštenje mi čini problem, veliki problem. I vi ste odlučili do kraja to istirati, ma koliko vas koštalo? Sad je to na Vrhovnom sudu. Oh. Ali neću odustati. I to je vaša novogodišnja odluka, to je vaša cjeloživotna odluka? Da. Ja imam 5 unuka i to će sigurno nekom dobro doći. Točno. Hvala vam lijepa za vaš stav. Nevjerojatno ono da postoje, ali postoje u našem pravosuđu i procesi koji traju i duže od vašega. A sad, na čijoj je strani pravda, pravo, mogućnost, to ne znam. Donosite li odluke na početku godine kao dio strategije ili ne? Zamislite, vodite neki sudski spor, jednostavno vam dođe, to mi više ne treba, ne želim se više s time baviti, samo trošim novce i vrijeme, žderem se i odlučio sam to prekinuti. S druge strane, planirate li vi svoj život, rad ili živite od dana do dana? I zacrtali ste si neke stvari koje želite ostvariti baš ove, 2019. godine, pa ćete vidjeti zapravo koliko ste uspješni. Koliko su vam neke odluke pokvarile, a neke popravile život, promijenile život? Dobro večer. Halo. Dobro večer, poštovanje. Dobro večer, izvolite. Evo ga, koliko vidim, tema je novogodišnje odluke. Da. Ja sam odlučio učiniti jednu stvar. Prvo, odbaciti 3L. To su licemjerje, laži i lijenost. Malo nam pojasnite kako ćete odbaciti licemjernost. Gledajte, ako vi iznosite, recimo sada, uzet ću samo vas za primjer, ako iznosite na televiziji sada neke stvari koje i vi ne radite, a pričate da ih treba raditi. To je za mene licemjerje, jel se slažete? Dobro. Drugo, ako niste rekli istinu, dakle ako ste lagali, i to nije u redu. Ako pričate, a ne činite, ama baš ništa. To je lijenost, jel tako, slažete se? Evo, to je to. Dobro. Ja želim to odbaciti. Možda će još neko drugi to učiniti, ako mu se to svidi što sam ja učinio. Odlično. Sljedeća stvar. Ono što volim reći, to su 3 slova P. Broj 1 je poštenje, broj 2 je povjerenje, broj 3 je prijateljstvo. To je jedan čvrsti zatvoreni trokut u kojem je još u sredini trokuta. Možete si zamisliti jedno srce i u njemu veliko O, oduševljenje. I još dodamo jedno slovo I, što je iskrenost, i na kraju to sve skupa dolazi do napretka, do uspjeha. Jel se slažete sa mnom ili ne? Neka svi razmisle koji misle da je to u redu, da je to tako. I to su vaše zapravo svakodnevne odluke koje vi iz dana u dan prakticirate? Nastojim to raditi koliko god mogu. Ja sam živ čovjek, ja isto tako mogu pogriješiti, ali svaku grešku koju spoznam i koju vidim i na koju mi drugi dobronamjerni ljudi ukažu, ja nastojim popraviti. Hvala vam lijepa za vaš stav i za vaša vrlo zanimljiva promišljenja. 060-500-501. Novogodišnje odluke. Donosite li vi odluke na početku godine kao dio strategije u životu ili ne? Planirate li vi svoj život, rad ili koliko su vam neke odluke popravile, promijenile život i ljudima oko vas? Ili samo to smatrate zabavom? Što mislite o donošenju novogodišnjih odluka? Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Zovem iz Splita. Lijepo od vas. Evo, ovi gospodin ispred mene što je bio, odnio mi je iz usta on rič. Te nije vas. Tri riči su to su tri najjača aduta u nas. Počeš od vrha do dna. Bog. Bog, živi li? Eto, čovjek iz Splita baš me uzeo repliku. Da. 17 najčešćih novogodišnjih odluka koje donose ljudi širom svijeta. Prva je vraćam se u formu.
Druga, počinjem jesti manje i zdravije. Treća, neću više odugovlačiti i oklijevati. Četvrta, bit ću aktivniji. Upoznaću nove ljude. Pokušat ću zaraditi više novaca. Smanjit ću si stres. Jednostavno ću biti sretniji, sretnija s onim što imam. Više ću spavati. Prestajem pušiti. Manje ću gledati televiziju. Čitat ću više knjiga. Provodit ću više vremena s onima koji su mi važni, dragi. Manje ću piti. Počinjem štedjeti. Volontirat ću i pružati više ljubavi. I na ovom 17. mjestu ovog popisa novogodišnjih odluka je učiti ću novi strani jezik. Zanimljivo, zar ne? Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Marijan pri telefonu. Živ li Marijane? Pa ja gledam sve ta obećanja samom sebi što će čovjek napraviti u toj nove godini. Pa sad je da svaki čovjek u toj novu godinu uđe malo mamuran, malo punoga želuca, pa onda vidi sad ću se odreći i vina, odreći ću se jela, ne znam čega i sve skupa, a sve je to ono, znate kako ću vam reći, to je ono odluka trenutka. To je ono što traje do sutra, znate, ništa više. Pa ja ću vam opisati svoju priču. Ja nisam bio odredio za novu godinu da ću se odreći nečega. To je bilo još 1980. godine. Rekao sam društvu, sjedili smo u Đaku na terenu pod jednog gostioničara. Ja sam rekao, dečki, tamo bilo nas je 5-6, svaki od nas je volio platiti rundu, ono vrijeme se je dalo, po 5-6 konjaka ujutro. Ja sam rekao dečkima jedno jutro, dečki od danas, niti pijem žestoko, niti pušim. A pušio sam 2,5 kutije cigareta. Znate. I dečki su oko mene sjeli, uzeli konjak i ja sam tražio čaj sa limunom, normalno. I puhali su mene dimove od cigareta. Rekao dečki, ja sam rekao da više neću. I znate, ja sad koja je to godina bila 80-ta? Da. Sada je to već 38 godina. Teški su se sjetili koji su radili sa mnom. Marijane, nismo mogli vjerovati da si ti taj dan odlučio nikad više to nisi napravio. Nikad nisi popušio, niti popio žestoko. E to vam je odluka. Ne mora biti za novu godinu. Najgore odluke su vam za novu godinu. Kad su ljudi mamruni, pa ne znaju ni što veruju. Znači. Hvala vam lijepo, Marijane, za vaš stav i za podjelu izuzetnog iskustva. Čovjek donio odliku. Vrlo su zanimljive te novogodišnje ili životne odluke. Koje ste vi donijeli? Jesu li vam učinile život boljim? Promijenile ga? Večerašnja druga tema je zabrane i sakrivanja. Vraćamo se u našu političku stvarnost. Potpuna zabrana pušenja na otvorenom u naseljenim mjestima. Samo jedan dio prijedloga koji je Klub zastupnika Mosta uputio kao prijedlog izmjena zakona koji se nalazi u e-savjetovanju. Mogu li samo zabrane i sakrivanja napraviti ono sprječavanje konzumacije što dima duhanskoga, to jest pardon, cigareta i alkohola ili bi trebalo nešto više raditi? Čućemo vaše stavove i o toj temi nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav.
Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Večerašnja druga tema je zabrane i skrivanja, sakrivanja. Je li to dobar put ili fijasko? Naime, govorimo o potpunoj zabrani pušenja na otvorenom u naseljenim mjestima, zabrani prodaje alkohola na benzinskim postajama, zabrana prodaje alkohola u trgovinama nakon 22 sata, to je samo jedan mali dio. Činjenice, kaže predlagatelj, su ovakve. Imamo najviše pušačica u Europi. Naši su 15-godišnjaci najbrojniji pušači poslije Bugara. Šesti smo po broju pušenja na svijetu. To pokazuje samo jedno, da se to mora promijeniti. To je veliki zdravstveni problem. Svi vrlo dobro znamo kolika je smrtnost direktno vezana uz ove ovisnosti. Govori gospodin Ivan Bekavac, on je bivši zamjenik ministra zdravstva iz Oreškovićeve vlade i voditelj Mostova savjeta za zdravstvo. Kaže on, jasno je da će biti protivnika, te na takvom prijedlogu sigurno nema skupljanja političkih poena. No, cilj prijedloga ovoga zakona je isključivo poticanje na odgovorno ponašanje o vlastitome zdravlju, ali i učenje djece od malih nogu o štetnosti duhanskih proizvoda te alkohola. E sad, vrlo su zanimljiva ta rješenja. Pušenje u naseljenim mjestima bilo bi dozvoljeno isključivo u za to predviđenim kapsulama. Velike promjene dogodile bi se u pitanju alkohola, reklamirale bi se mogli vlastitim mrežnim stranicama, ali uz napomenu o štetnosti. Također, potpuno bi se zabranila prodaja alkohola na benzinskim postajama. Mogu li samo zabrane i sakrivanja, postavljanje fotografija i činjenica o smrtnosti, brojčanosti, spriječiti konzumaciju cigareta, duhana i alkohola? Ima li boljih načina za odvraćanje od tih elemenata narušavanja zdravlja ili baš nema? Što je glavni motiv, okidač, magnet za mlade pri konzumaciji duhana i alkoholnih pića? Koliko roditelji daju to svojim primjerom? Hoće li ovakvi prijedlozi biti presudni ili obratno? Što vi mislite? Koji je vaš stav? 060-500-501. Mogu li samo zabrane i sakrivanja, zabrane prodaja, spriječiti konzumaciju cigareta i alkohola ili bi trebali raditi nešto drugo? 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo ovako. Ja sam pušija 15 godina. Dobro. 15 godina sam pušija i sad sam cigarete bacio se, alkohola sam se ostavio, kruha sam se ostavio, ali prije toga su došli, i neko ovo što sam napravio, došli su problemi. Ugradio sam pacemaker u Magdaleni i pokušao je Stipić i ovi svi drugi doktori su mi rekli da se pridržava. Što više krećeti i to sve. A ovo sakrivanje od cigareta i to, ili alkohola, to ništa. To ništa. Dobro. Hvala lijepa. 060-500-501. Mi ovaj poziv nismo prekinuli, ni ne možemo tako naglo prekinuti poziv. Točno se vidi i osjeti se u uhu kada mi to napravimo. Mogu li samo zabrane skrivanja spriječiti konzumaciju ili visoke cijene, recimo? Oporezivanja do bola, 100% dizanje cijena. Spriječiti konzumaciju cigareta i alkohola baš kod mladih. Dobro večer. Halo. Dobar večer. Dobar večer, gospodin Vicković. Živjeli Branka, svako dobro želimo. Bog, želim vam sve puno zdravlja u nove godini, da imate s nama strpljenja. Hvala lijepa također. I sve vama i vaše obitelji. Mislim, šta je ovom čovjeku, pa nekom prvo zabrani da voze auti dizelaši i da spreči da lete avioni po zraku i da CO2 manje ide u zrak, a ne što ja popušim par cigareta ako ode na balkon i napušim u stanu. Sad ću ja, molim vas, lijepo zagadi cijeli Osijek. Pa na kakvom tripu je taj čovjek, O čemu on priča? Dobro, mladima zabraniti pušenje, to zato sam sigurna.
i ovaj, prodavanje ovaj, na ovim benzinskim pumpama, ali oni će se kupiti prije u trgovinu, pa čemu taj čovjek priča? Šta je s njime? Evo ja pušim već 53 godina, gospodin Zicković, intenzivno ima pluća kod curica, šta ćemo sad? Imam 73 godine. Branka, i sada vi svojim primjerom zapravo govorite da pušenje nije štetno. Pa šta ja na meni nije štetno. Za sada me nije, 18, kažem, puni 53 godine pušim, pa 50, sa 18 sam počeo, sa 55 već. Hvala vam lijepa. Dobre, ja znam da to ne volja, meni se u tim godinama nema neko kazi da je to zdravo, razumijete? Da. Ali, eto, tako je, ne mogu si pomoć, a nikada nisam to imala, te odluke, to isto, povuci mačku za rep, ajde. Hvala vam lijepa, Branka, za vaš stav. Pozdrav svima u Osijeku. Što je glavni motiv za mlade pri konzumaciji i duhana i alkoholnih pića? Da ulaze sa mlađih od 15 godina. Je li to primjer roditelja? Je li to podrška javnosti? Je li to u sredini u kojoj žive? I mogu li samo zabrane i sakrivanja, zabrane prodaja, reklamiranja, to suzbiti, spriječiti. Da čujemo vas. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje gospodin Vicko. Živjeli. Evo, vidim da je prvo riječ o zabranama i sakrivanjima. Mislim da je to samo jedan mali dio, mali segment može biti te kampanje za smanjivanje pušenja, toga svega skupa. Ja mogu reći iz vlastitog iskustva. Dobio sam žuti karton, sportski rečeno. Rekla mi je doktorica, specijalista, neurolog, jel vi želite živjeti ili pušiti? Ja sam rekao, uopće nema dvojbe, doktorice. Želim tako. Supruga pokojna mi je bila isto tako liječnica i pazila je na mene. A ja sam, ne da sam, da sam pušio cigarete, nego narodski rečeno, ja sam ih žderao. Preko dvije kutije cigareta meni nije bilo dosta kroz dan. I to negdje oko cirka 20 godina je to trajalo. Ali nakon ovog žestokog medicinskog upozorenja, ja sam prekinuo kao da bi odsjekao onako to. Ali kako napraviti to kao primjer mladima? Evo ga ovako, reći svoje iskustvo koje je jako loše, koje ne valja. Da kažem mladima, evo što se meni dogodilo. Jel želite i vi tako proći u životu? Ako želite, to je vaša odluka, a ne moja. Ne ničije drugo. Ali to je društveni problem. Slažem se s vama da je to društveni problem. Ako im djelomično zabranimo i ako nemate pristupa do toga, kome će past na pamet ići tražiti alkohol ili ne znam cigarete ako nema daleko nigdje toga zakupiti ako su dućani zatvoreni? Slažem dostava se vam, dostava danas radi čuda. Radi čuda, dostava, slažem se, ali i tu se, isto tako se i tu može ograničiti. Ako baš čovjek toliko želi nešto, pa zabranjeno voće je najslađe, on će to učiniti. Naravno, mora biti svjestan posljedice svojih odluka, svako od nas. Hvala vam lijepa za vaš stav. Da, žuti karton. Neki su i nakon crvenog kartona nastavili dalje. No, to je privatna odluka. Potpuna zabrana pušenja na otvorenom je u naseljenim mjestima. Zabrana prodaje alkohola na benzinskim postajama, zabrana prodaje alkohola u trgovinama nakon 22 sata, prodaje alkohola isključivo vikendom. Samo jedan mali dio prijedloga. Da, kaže, pušenje u naseljenim mjestima bilo bi dozvoljeno isključivo u za to predviđenim kapsulama. Ili kod sebe doma možete raditi što god hoćete. No, korištenje duhana, definitivna zabrana pušenja na otvorenom, u pitanju alkohola, reklamiranje ništa, napomene o štetnosti. Je li to dobar put ka ozdravljenju mladih i njihove odluci da nikada ne zapale, ne popiju? Dobro večer. Dobro večer, Ante iz Glavica. Živi li Ante? Evo ovako, samo kratko po prvoj temi. Ja sam definitivno odlučio. Više nikada neću vjerovati ženama, jer onko koliko sam ja upoznao, sve su me iznevjerile. E sad pa drugoj temi, zabrane. Radio sam u jednoj našoj pokojnoj tvornici, koja je zaista opasna bila, primicanje bila kakvoga žara pa i cigarete, jer moglo se eksplodirati. I do
došlo je do zabrane apsolutnog pušenja. Međutim, vatreni pušač ne može izdržati 8 sati, a da ne zapali. Pa su ljudi trpali cikove u radne džepove od radnog odjela, čak čupali pločice podne i pod njih sakrivali cikove. Pa su otišli pušiti u WC, pa onda onaj špijun koji je to kontrolirao našao čiku u WC-u i radnik je dobio otkaz. Dolazilo do svega i onda na koncu uprava shvatila da o zabrani nema ništa. Na koncu su odredili jednu prostoriju koja je zaista bila dosta sigurna i rekli su, ajde ko će zapaliti, neka zapali tamo. I drugo, je li država razmišlja svojom glavom ako zabrani definitivno pušenje svugde? Znamo li mi koliko država ima prihoda od poreza za duhan i ostale stvari? Nije li to malo licemjerno? Hvala lijepa. Hvala lijepo vama, Ante. Živjeli. 060-500-0501. Govorimo o jednom prijedlogu zakona koji zapravo govori u svim nekim segmentima o zdravijoj naciji, jer podaci i činjenice su porazne. 15-godišnjaci su najbrojniji pušači poslije Bugara. Šesti smo po broju pušenja na svijetu. Imamo najviše žena koje uživaju u blagodatima duhana u Europi. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. A gledajte, doktori stalno govore da je i pušenje i alkoholizam, da su to bolesti, ovisnosti. A opet nam hoće nabiti porez. De facto nam hoće nabiti porez na bolest. Ako ćemo nabiti veliki porez, to onda trebamo samo kupovati sjeme za duhan, da ga možemo, jel, lakše ćemo ga prodati skuplje, a i kupiti kotliče i peć rakiju, ne. Kako spriječiti mlade da budu ovisni o duhanu, o cigaretama, o alkoholu? E, to trebaju škole, to treba cijela društvena zajednica napraviti. Jer ovdje se čak ne govori o mladim ljudima poslije 18 godina, nego onih prije. Pa čujte, to treba i disciplina, ne. To treba i disciplina, ne. To je... Zabrana, da. Kažnjavanja, što? Kažnjavanje treba biti. I roditeljsko, i školsko, i tako dalje, ne. A poslije kad su odrasli ljudi, šta možemo, ne? Hvala vam lijepa za vaš stav. Mogu li samo zabrane i sakrivanja spriječiti konzumaciju cigareta i alkohola kod najmlađih? Ima li boljih načina za odvraćanje od tih elemenata narušavanja zdravlja? 060-500-0501. Što je glavni motiv pri konzumaciji duhana i alkoholnih pića kod mladih? Je li to ulazak u svijet odraslih, je li to ponavljanje i ponašanja roditelja ili jednostavno sredine koju cijene? Hoće li ovakvi prijedlozi po vama biti presudni ili baš obratno? Dobro večer. Halo? Dobro večer. Halo, dobro večer. Kaj smo dvojica ili? Ne, samo ste vi. Samo sam ja. Evo, kako mladi neće pušit kad mi društvo omogućilo da ga više ni otac ni mati ne smiju krivo pogledati? Znači, da su mladima omogućili da se ponašaju kako hoće sami. Druga stvar je, države daju potice za sadnju duhana. Znači, mi imamo dva različita razmišljenja. Prvo, zabrana pušenja, drugo, država subvencionira sadnju duhana. Pa gdje je tu zdrava logika na kraju krajeva svega toga? Je li tako? Vi smatrate da to... A kako bi onda trebali napraviti da nam djeca kao takva ne ulaze u svijet duhana, cigareta, alkohola? Malo prije sam spomenuo, naše društvo s jedne strane na alkoholu i na duhanu ubire veliki porez. Jel? A po drugoj strani se jako brine o tim mladima. Ne brine se uopće. Uopće ih baš briga šta će mladi, šta oni puše, jer oni od toga dobivaju novac. To su samo igre, društvene igre. Pričam jedno, mislim drugo, radim treće. Razumijete? Tu je problem. Vi više danas svoje dijete od 13, 14, 15 godina ne smete krivo pogledati jer bi on zvao plavi telefon. Razumijete?
društvo prividno se brine o toj djeci, a u biti se ne brine. Jer da se ovo društvo brine, ne bi malo potražili novac za bolesnu djecu i donacije i tako dalje. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa za vaš stav. Je li društvo to koje, ili država koja bi trebala određivati te neke mjere, ili to dolazi od obitelji? Osobnim primjerom, kako spriječiti konzumaciju cigareta i alkohola, jer je to veliki društveni, zdravstveni problem u Hrvatskoj. Podaci su alarmantni i to se, kažu stručnjaci, mora promijeniti. E sad, smrtnost direktno vezana uz ovisnosti o cigaretama, duhanu, znači nikotinu i alkoholu, govori da je cilj prijedloga zakona isključivo poticanje na odgovorno ponašanje o vlastitome zdravlju, ali i učenje djece od malih nogu o štetnosti. Ili? Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Anton Grdan, Subica. Slušamo. Svako dobro za sve blagno. Prostite, nadahnuk se oko se promukao. Ovako, neko alkoholizmu. Alkoholizam je ovisnost. Unutarnji karakter, križ, karma, teret, problem sam sa sobom i sa familijom i teret čitavog društva. Alkoholičarima životni vijek je caca kraći 10 godina od suprotnoga. Na posljedku nisi daleko blizu kraja, a poruka mi je nek se ne vrijedu, ja sam bio alkoholičar. Možda i sad. Pazi na svoje misli, jer će postati riječi. Pazi na svoje riječi, jer će postati djelo. Pazi na svoje djelo, jer će postati navika. Pazi na svoje navike, jer će postati tvoj karakter. Pazi na svoj karakter, jer će postati tvoja sudbina. Hvala lijepo. Hvala lijepo vama, Antone. 060-500-501. Prijedlog je zabraniti pušenje na otvorenom u naseljenim mjestima. Prijedlog je sakriti alkohol, zaključati ga i ne dati prodavati u određenom dijelu godine, dana, mjeseci, na određenim mjestima. Mogu li samo zabrane i sakrivanja spriječiti konzumaciju cigareta i alkohola i kod mladih i kod starih ili... Dobro večer. Alo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ovdje Josip iz Zagreba. Slušamo, Joža. Samo malo, pardon. E, tako je. Ovdje Josip iz Zagreba, čujemo se. Slušam pozorno. Ovako, šta se tiče toga. Nikakve zabrane. Ovo, to je samo... odraz jedne, ne naše države, bilo koje države na svijetu, znate, jel? To je odraz kao fol zabranju, a s druge strane ta država potiče omladinu da oni to troše. Jer kod nas više prestaje ono, danas slušam ovih sve dana, obitelj i ljubav. Ljubav i obitelj, tako je. Iz obitelji sve potiče, gotovo je tu. A kakva država? Ako država nije obitelj, onda nema više tu šanse da se država brine ove razne udruge, da se brinu za maloljetno djeco, nema šanse to. To može obitelj, škola i crkva napraviti samo. Niko drugi. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, poražavajuće okolnosti i činjenice u Hrvatskoj govore da smo... što se tiče cigareta i alkohola, poprilično onak rasprostranjeni. Imamo najviše žena koje uživaju u duhanu, to jest nikotinu, u Europi. Naši 15-godišnjaci su najbrojniji pušači poslije Bugara. Šesti smo po broju pušenja na svijetu. To pokazuje veliki zdravstveni problem i potrebu da se nešto mijenja. E sad, zabrana pušenja na javnim mjestima, korištenje duhana na otvorenome. Je li to pravi put ili... Dobro večer. Dobro večer.
Evo, ja ću na prvu temu. Tražim Boga u koga vjeruje komunist Bandić, koji laže, krade, pljačka i otima i dobro živi. Boga. Meni je jako drago da ste krenuli sa novogodišnjom odlukom i odmah optužbom i odmah prozivanjem i to mi je jako drago. No, čuvajte glas i ozdravite mi što prije da možete svoj stav izreći u našem programu jasno i glasno. Hvala lijepa. 060-500-501. Da vas čujemo. Zabrane i sakrivanja. Skrivanja. Je li to dobar put ili fijasko? Hoće li biti zapravo onda puno više ilegalnih radnji? Jer potpuna zabrana pušenja na otvorenome u naseljenim mjestima pri samoj pomisli kod nekih starih... Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja imam svoj predlog. Slušamo treba vas. Ne zabraniti, treba je prisiliti da pušaju, onda bi prestali. Da. Kad se brani, onda to i rade ljudi. Ali kad je dozvoliš, onda neće više. Pa u Hrvatskoj je dozvoljeno pušenje, zar ne? Na javnim mjestima. Ali mladima treba da moraju pušiti za zakon. Da onda svi... Onda, je pa, onda ne a što je s ljudima koji ne žele nikako, ni pošto, ni u kom slučaju, uopće biti u društvu pušača? Pa, ne kidaju na izgled, na sjeme i tako. Na skijanje. Znači, pozitivna diskriminacija. Da, da, da. Dobro, hvala vam lijepa za vaš stav i za vaš prijedlog. Da, da. Ok. Živjeli. Halo, dobro večer. 060-500-501. Potpuna zabrana pušenja na otvorenom u naseljenim mjestima, zabrana prodaje alkohola na benzinskim postajama, zabrana prodaje alkohola u trgovinama nakon 22 sata. Samo je jedan mali dio prijedloga Kluba zastupnika Mosta koji je došao kao prijedlog izmjena zakona koji se nalazi u e-savjetovanju. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Poštovanje, gospodin Trpković. Trpimir Vicković, je li tako? Da, izvolite, slušam. Čujemo se samo u programu, je li? Da, izvolite. E, htio bi na ovu temu duhana, je li tako? Dobro. To je sve jedna propaganda američka, ovako ću vam reći. Pa znamo i mi gdje je duhan nastao. Indijanci su pušili duhan da bi došli do više ove sfere svijesti, jel tako? Oni su se napušavali da bi došli u stanje magije. Dobro, nema veze to. Jel me čujete, da? Da, slušam vas pozorno. Dobro. I sad, žele oni prodati priču, recimo, gledajte ovo. Sad ću vam jedan primjer dati. U Americi imate reklamu za Marlboro, sad ja ga ne reklamiram, ali čovjek, kauboj, puši cigaretu i on bilo, je pušač, je bilo prije, tako? On to, je, čovjek, to je bilo on je prije 30 godina. Prije 30 godina su oni zabranili reklamiranje duhanskih proizvoda. Aha, sad nama istu priču prodaju, je li tako? Vi smatrate da podatak o godišnje 10.000 ljudi koji umiru direktno od posljedice pušenja, da je to laž, propaganda? U Hrvatskoj samo govorimo. Ne, ovako ću vam reći. Bio je jedan čovjek koji je tužio duhansku industriju i dajte mi milion dolara radi toga što sam ja obolio i uspio je u tome. A mnogi nisu uspjeli, znate. Mislite da to da. Samo sve dio propagande i američke smišljene priče? Smišljena priča, jer svaki pušač bi onda trebao pušit i onda tužit, znači, kompaniju koja ga je natjerala da se on oboli, da on plati milion, da dobio od te iste tvornice duhana, da bi on dobio milion dolara, da. Recimo. Da, treba samo dokazati kako ga je ta kompanija natjerala. Hvala vam lijepa za vaš stav. Da, to je slobodni izbor, zar ne? E sad, taj motiv, okidač, magnet za mlade pri konzumaciji duhana i alkoholnih pića, hoće li biti ta potpuna zabrana pušenja na javnim mjestima?
Hoće li to samo starim pušačima smetati ili će to pokazati da zapravo represivne mjere i štetnost i alkohola i duhana u društvu nisu dobro došli ili što? Mogu li samo zabrane i sakrivanja spriječiti konzumaciju? 060-500-501. Ili je to sve zapravo propaganda? Dobro, dobro večer. Dobro večer. A šta smo zvojeti? Izvolite. Halo. Čujemo se? Ja ne čujem ništa. Halo. 060-500-501. Dobro večer. Halo? Halo? Na. Netko je nazvao i slušamo glazbu u pozadini. Zanimljivo. Potpuna zabrana pušenja kao prijedlog, i to na otvorenome, u naseljenim mjestima, posebna mjesta, isključivo u predviđenim kapsulama. To bi bilo zanimljivo vidjeti. Dobro večer. Dobar večer, gospodine. Slušamo vas. Pozdrav vama, vašoj emisiji simpatičnom i vašem kolegi koji vas je mijenjao. Volim gledati vašu emisiju i jako mi je drago čuti vaše određena pitanja. No, međutim, ja bi na temu što se tiče cigareta, ja ne pušim 10 godina, dobro, ali uvijek će se netko pojaviti od starih koji će kupiti mlađemu cigarete u dućanu. To je vidljivo za vidjeti i pred trgovinom. A što će tiče alkohola? Ja sam prošao Europu, dosta sam vozio vani. Poslije 10 sati spusti se prije 10 roljeta na benzinskim pumpama. Vi možete uzeti alkohol da ruku gurnete unutra, ali na blaganje vam ona ne može naplatiti trgovačica ili trgovac. Jer je to takav program. A što se tiče vikenda, naših benzinskih pumpi, to je jadno za vidjeti kako omladina sjedi na pumpi i pije i bambuse ili žesticu. E, to je problem. Kako to promijeniti? Tu radi trgovačka mreža. To je jako jednostavno riješiti. Bila je jedna emisija sa kamerom Trgu Republike, da li trgovci trebaju raditi nedjeljom. Nijedan vlasnik lanca se nije želio javiti i da da svoje mišljenje. Znači, ove jadnice žene i cure moraju raditi u nedjelju, znači ko kuhar uček, da li ona dan prije ili suprot ili familija. Ali vidjeli smo sada da za Božić i Štefanje to funkcionira i kada javnost jednostavno kaže da se neće raditi, neće se raditi i gotovo. Hvala vam lijepa za vaš stav. Hvala lijepa svima koji ste večeras po prvi puta u 2019. izražavali svoje stavove. Sutra je s vama kolega Dalibor. Hvala lijepa programsko-tehničkoj ekipi. Ja sam Trpimir Vicković i želim vam svima puno zdravlja, sreće, veselja u 2019. godini. Ostanite i dalje uz program Mreže TV. Laku noć!